Poštovani gledaoci, dobar dan. Mart ćemo započeti sa pretežno oblačnim vremenom. U Hercegovini većinom uz kišu. U Bosni susnježica ili snijeg. Vjetar slab do umjerene jačine, istočni i sjeveroistočni. U istočnoj i centralnoj Bosni, iako će i dalje dominirati snježne padavine, njihov intenzitet će biti znatno slabi, što će prouzrokovati smanjenje snježnog pokrivača. Temperature nešto više, te će živo u termometru dosegnuti do najviše 8. podioka u Goraždu. Osjetno hladnije u Zenici 3 stepena. Za sve ljubitelje zimskih čarolija bitno je spomenuti da će se planine bijeliti i narednih 5 dana. U Semberi i Posavini kišni intervali zahvatit će Bijeljinu i Brčko, gdje će ujedno biti zabilježena i maksimalna dnevna vrijednost zraka od 5 stepeni. U ostatku regije susnježica većinom ujutru i navečer, u popodnevnim satima povećana oblačnost te nešto jači intenzitet vjetra. Zimska idila nastavlja se na zapadu i sjeverozapadu naše zemlje. Jutarnje vrijednosti zraka spuštat će se i do 4 stepena ispod nule. Kako dan bude odmicao, najviša dnevna temperatura iznosit će 5 stepeni. U noći na četvrtak kišni intervali koji će se ponegdje nastaviti i u jutarnjim satima. Snježne padavine na jugu naše zemlje u Konjicu, Livnu, Tomislavgradu i Gacku. U preostalim gradovima dan će protjecati uz kišu. U drugom dijelu dana njen intenzitet će jačati, te će ponegdje biti praćen i udarima gromova. Temperaturno kretanje od najviše 13 u Neumu i Trebinju do najniže 4. U Hrvatskoj do četvrtka nastavak zimskih uvjeta, osobito u unutrašnjosti, na Jadranu promjenjivo uz kišu i jaku buru. Srijeda u susjednu Srbiju donosi kišu, maksimum od 9 stepeni i bit će zabilježen u Nišu. Od gradova iz okruženja izdvajamo Beč, u kojem je potpuno drugačija vremenska slika. Stanovnici naredna 3 dana mogu uživati u obilju sunca uz ugodne temperature. Toliko vremenu, hvala vam na pažnji i svim građanima želim sretan 1. mart, Dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine.